vi i mnogi hrvatski časnici opravdava naziv riječi časnik. Hvala vam na službi, služili ste na čelu hrvatske mornarice, ratne mornarice, to je njezino puno ime, 6 godina, od toga 2 godine i mojom odlukom, i postigli ste ono što je bilo moguće, nemojte se pravdati. I nema razloga da izražavate bilo kakvu žal ili nezadovoljstvo, jer nije prvi puta da sam to malo osjetio. Ono što ste mogli, mogli ste. To je bilo pošteno, to je bilo profesionalno i to tako treba biti. Ovo drugo trebaju drugi. Vašem nasljedniku, komodoru Damiru Dojkiću, hrvatskom časniku ozbiljne i ispunjene karijere, čestitam na ostvarenju onoga vjerojatno najvišega što jedan vojnik, mornar, može postići, a to je zapovjednik grane. Vjerujem da ćete, i siguran sam da ćete, i zato smo vas imenovali, i zato sam vas na kraju i imenovao, ovoj dužnosti, izazovnoj i važnoj dužnosti, biti potpuno dorasli, i da ćete pomaknuti ono što je već omeđio i postavio vaš prethodnik i svi oni koji su to radili prije njega, danas su ovdje s nama dvojica. I njima čestitam i zahvaljujem na službi Hrvatskoj državi i na čuvanju Hrvatskog mora. Sve ono što ste govorili, spominjali i pomalo se jadali je sada na onima koji ostaju da ispune. Hrvatska se u zadnjih nekoliko godina, odnosno u zadnje vrijeme, to vrijeme još traje, bit će definitivno za nekoliko mjeseci opremila u nekim segmentima svoje obrambene strukture na jedan vrlo vidljiv i zavidan način. Mi smo nabavili 12 relativno novih borbenih zrakoplova 4. generacije, to je kvalitetno i skupo sredstvo koje će trebati održavati. Međutim, moramo razmišljati na način da to nama pripada, da to nas ide, da to vas ide, da to Križanca, general Križanca i njegove ljude ide, da su za to sposobni i dorasli. To naravno treba organizirati i platiti. Mi smo odavno trebali imati 5 obalnih ophodnih brodova, imamo samo jedan, i želim vjerovati, vjerujem sasvim iskreno, imam za to i argumente, određen uvid da će nova garnitura i novi ministar u vremenu koje stoji pred njim učiniti sve da se to i materializira i da Hrvatska ima konačno okupljenu i kompletiranu tu obalnu i priobalnu flotu. Povijest pomorskih bitaka u novom vijeku naravno pišu samo oni srednici i nesrednici koji su morali ratovati, koje se pamti, a to su velike države, velikih mora i velikih flota. O onima malima, o knezu Domagoju i drugima se piše na temelju dalekog povijesnog sjećanja. Naši dometi su u mnogo čemu ograničeni. Mi smo mala zemlja, ali smo mi obalna zemlja. Zemlja koja bez mora uopće nije ono što jest. A jest evropska, zapadna, pripadnik i baštinik i praktikant zapadnog kršćanstva i zapadne civilizacije u najvećoj mjeri, ne u potpunosti, ali u najvećoj mjeri. I naše more, naš identitet, to je ono što jesmo. Nama treba još ponešto. Nama treba i ta korvete, ili zovemo kako god hoćemo, suho, šturo, više suho nego šturo, van obalni brod, brod jel da, koji može zaploviti po valovima, koji može izaći na Mediteran izvan Otranta. On je spomenjan u temeljnim dokumentima još prije više od 10 godina, u zadnjem DPU nije. Ovaj još nismo donijeli, odnosno Sabor ga nije usvojio na prijedlog vlade i u suglasnost predsjednika države i vrhovnog zapovjednika. Taj brod kao jedan cilj, kao jedna realna, utemeljena, stvarna nada, a ne fantazija hrvatske mornarice, je tu. To trebamo usvojiti i na tome treba krenuti raditi i to se može postići. To također Hrvatsku pripada i Hrvatska je također u stanju to za sebe priskrbiti. To nije nikakva fantazija. Jer znamo koje su nam granice i šta stvarno možemo, znamo šta ne možemo. Biti toga svjestan i u skladu s time živjeti i ponašati se bez da napuštaš ambiciju, važna je odrednica svakog čovjeka, svake obitelji, svake zajednice i svake vojske. Vi ste zajednica i ono što sam možda trebao reći i htio reći na početku, emotivnost ovog čina i ovog događaja je nešto što može preskočiti i što neće primijetiti samo grota čovjeka ili bovan, ali svako ko je vojnik, a posebno mornar, koji čovjek mora, osjetit će koliko je emotivnosti u svemu ovom.
I to mi je drago kao čovjek koji kao vrhovnom zapovjedniku osjetite. Gospodin Rafaneli je govorio o sudjelovanju Hrvatske u misijama, o tome kako je na to ponosan, a onda je nakon nekoliko minuta došao na srž stvari i rekao kako je temeljni glavni posao, core activity, Hrvatske ratne mornarice, obrana našeg mora. To je to. Obrana Hrvatske, njezinog identiteta, njezine časti, ponosa, njezine slobode, tih triju elemenata, trolista, troglava, kako god hoćete, bivanja svakog čovjeka sa identitetom, to je vaš glavni posao. I u tome nastavljamo raditi, bez obzira na sve izazove, jer bez izazova nema ni želje za uspjehom, nema ni velikih postignutih i realiziranih ljudi, nema značajnih zapovjednika, nema mornara, nema generala, nema vojnika. Još jednom sve vas pozdravljam od srca i kao čovjek i kao vrhovni zapovjednik, želim vam uspješnu i zdravu ovu novu godinu koja je pred nama. Hrvatskoj odani, domovini vjerni.